Policija ima novi broj 192. Na 92 će se zvati još do kraja listopada, a stari 94 za hitnu pomoć od sada će, barem u Zagrebu, vrijediti mnogo više. Jer pušten je u rad 4 milijuna eura vrijedan informatički sustav koji će spašavati života, ali i nepotrebnu administraciju. Dublinu, Pragu i Dubaju priključio se i Zagreb, ali za sada samo hitna pomoć. Darija Todorović. Hitna intervencija zbog pacijenta s bolovima u prsima. Od poziva na 94 posada sve ima na računalu. Što se dogodilo, kakve su vitalne funkcije i dijagnoza, informacije i u drugom smjeru moraju brzo kolati. Dali smo jedan potisak nitroglinvala A u hitnu pomoć stigli su iste sekunde kad su upisane u računalo koje se nalazi u kolima. Dispečer zajedno sa tim svim podacima prosljeđuje na laptop koji se nalazi u našim liječničkim kolima. U objedinjenom hitnom istobolničkom prijemu će na temelju tog našeg elektronskog isprintanog izvješća vidjeti što smo učinili za našeg pacijenta. Na ovaj dio odabere. Evo ga. Bez brige, informacije će primati samo kvalificirano osoblje. Ipak proći će još neko vrijeme dok si druge medicinske ustanove ne umreže, no i ovo je velik korak. Kada pacijent stigne do bolnice, sve su informacije spremne. U slučaju potrebne spremna i operacijska sala kao i svo osoblje. Meni srećom nije trebalo, ali nekom će to sigurno spasiti život. Najvažnije mnogima, u procesu nema birokracije. Nalazi se printaju na licu mjesta, pa pacijent nakon cijele drame neće morati odgonetavati nikad popularan liječnički rukopis. A odgonetnuti